nisam uspjela ući, što mi je bio cilj, u drugi krug. Međutim, evo, nije mi žao, jer smo jednu izvrsnu ekipu. Ovdje svako od njih ima svoj posao i svoju struku, ali okupili su se ovdje na platformi da promijene grad nezadovoljni postojećim stanjem. Očito je ovaj rezultat koji je postigao Tomislav Tomašević bio znak da su Zagrepčani odlučili kazniti postojeću vlast, dakle HDZ-365, i da je to rezultat toga. Mi smo sa svojom kampanjom, ušli smo u kampanju vrlo iskreno sa brojnim programima, tu su stručnjaci iza nas. Međutim, to očito nije bilo dovoljno, financirali smo sami kampanju svojim sredstvima, tako da je to bio jedan možda razlog zašto nismo dopuli do najvećeg broja birača, ili možda je jednostavno su birači odlučili kazniti i odlučili su se samo za jednu opciju. Međutim, kao što se sad vidi, bit ćemo skupštinska stranka, to znači da ćemo vrlo biti aktivni i boriti se za grad. Dakle, naša borba za grad ostaje. Ja se zahvaljujem svim biračima koji su nas prepoznali kao opciju. Zahvaljujem na povjerenju i nastojat ćemo to povjerenje u skupštini obrazati.